Naranđa torta sastojci za koru x3 8 belanaca 8 kašika šećera 80 g mlevenih oraha 80 g rendane čokolade 1 kašika brašna 1 4 smese od seckanog voća 300 g smokvi 300 g suvog grožđa 3 barene narandže za fil 24 žumanca 600 g šećera 1 dl mleka 250 g margarina 100 g maslac 1 2 naranče, narendana kora za dekoraciju, 200 g šlaga, 200 ml mleka 200 g čokolade, 8 kašika ulja priprema, najprej obariti naranče. Ostaviti ih da se ohlade pa sitno isetkati. Isetkati i suve, smokve i sve zajedno sjediniti i dodati suvo grožđe Belanca umutiti u čvrst šampa, postepeno dodati šećer i mutiti još 10 minuta. Isključiti mikser pa dodati rendanu čokoladu, mleven orah i kašiku brašna. Dodati 1, 4 smese od seckanog voća i sve polako sjediniti varjačom. Izipati smesu u pleh koga ste obložili papirom za pečenje. Peći na 190 c oko 15 minuta. Kore su krte, oprezno. Pečene kore stavljati na plato koga ste posuli malo šećerom svaku pojedinačno. Umutiti tri identične kore. Za fil je potrebno da umutite žumanca sa šećerom i malo mleka, penasto, dok ne pobela žumanca. Kuvati fil na pari i kad varjača počne da ostavlja trag u šerpi sklonite sa šporeta i ostavite da se ohladi. Umutite margarin i maslac penasto, dodajte hladan fil i narendajte koru od polovine naranđe na sitno rende. 4. 4 seckanog voća ostaviti za odozgo. Filovati, kora, trećina fila, kora, trećina fila, kora, trećina fila, seckano voće. Šlagu mutite sa mlekom, a čokoladu otopite na pari sa uljem i dekorišite tortu po želji. Dobro rashladite i uživajte u ukusu. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.